3. Isto dobar rezultat. Još uvijek. To je to, 133,8, bravo. Hvala. Da ti još prištedim ove zvučnike. Ok, dobar rezultat. Kako se tebi čini ovo natjecanje? Vidim, vidim da si nov u tome. Pa, nisam baš nov, ali na debi drebu sam nov. Pa malo je ono. Premalo. Dobro, to nije razlog da se ne družimo, ne? Pa naravno i... Pa, vidimo se u Velikoj Gorici. Sljedeće natjecanje, tako je. Hvala. Hvala vama.